Pet dana nakon što je okončan predmet Vikić i drugi, podignuta je nova optužnica za ratni zločin i to u slučaju Dobrovoljačka. Iako je 2012. godine u ovom predmetu istraga obustavljena, 2018. je ponovo pokrenuta, a optužnicom se sada tereti 10 osoba za napad na kolonu JNA u nekadašnjoj Dobrovoljačkoj ulici. Iz tužilaštva navode da će u postupku biti saslušano 277 svjedoka i priloženo više od 500 materijalnih dokaza, uprkos jasnom i nedvosmislenom stavu Haškog tribunala o ovom događaju, koji je utvrdio da je kolona JNA bila i legitimna vojna meta. Ne pucaj! 3. maja 1992. godine u ulici Dobrovoljačka, danas Hamdije Kreševljakovića, prilikom razmjene vojnika JNA za tadašnjeg predsjednika Aliju Izetbegovića, došlo je do incidenta između vojnika JNA i pripadnika teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Taj događaj ostao je u historiji zabilježen kao dan kada je propao pokušaj agresora da zauzme Sarajevo, a snimak generala Jovana Divjaka, koji u momentima pucnjeve uzvikuje "Ne pucaj!", obišao je svijet. Prilikom pucnjeve poginulo je 7, a ranjeno 14 osoba. 30 godina kasnije protiv učesnika ovog događaja tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je novu optužnicu kojom za ratni zločin tereti 10 osoba, među kojima su ratni član predsjedništva Ljub Ganić i Jusuf Pušina, koji je prije 5 dana oslobođen optužbi u predmetu Vikić. Iz tužilaštva pojašnjavaju da se osumnjičeni tereti da su planirali i izvršili napad na kolonu JNA. Optužnica tužiteljstva Bosne i Hercegovine odnosi se na stradanje 8 ubijenih žrtava sa utvrđenim identitetom, među kojima ima i civila i sanitetskog osoblja, ranjavanje 24 osobe, kao i zarobljavanje više desetina vojnika i civila koji su mučeni i zlostavljani. Tužiteljstvo BiH zajedno sa Državnom agencijom za istrage i zaštitu, kao i MUP-om Republike Srpske, provelo je temeljitu istragu u okviru koje je saslušano više stotina svjedoka navedenog događaja, među kojima je preživjeli vojnici i civili, predstavnici obitelji ubijenih i ranjenih žrtava, kao i veliki broj sudionika događaja. Uz optužnicu predloženo je saslušanje 277 svjedoka kao i više vještaka, a priloženo je više od 500 materijalnih dokaza kojima se potkrepljuju navodi optužnice. Iako je tužilaštvo Bosne i Hercegovine 2012. godine obustavilo istragu protiv 14 osoba za slučaj Dobrovoljačka, 2018. istraga je ponovo pokrenuta, a slučaj će se uskoro ponovo naći na sudu. O ovom događaju jasan stav je već dao i Haški tribunal, koji je ustanovio da je kolona JNA u Dobrovoljačkoj ulici bila legitimna vojna meta.